Ovaj jedan studio uživo, počinjemo s razgovorima s mojim gostima. Prvi od njih je eurozastupnik HDZ-a Karlo Ressler. Dobar dan, dobrodošli gospodine Ressler. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Počet ćemo s ovim europskim temama što se kaže, a to svakako jesu i euro i Schengen u kojima je Hrvatska od 1. siječnja. Mi sad čekamo izjave u vladi premijera i potpredsjednika Europske komisije Dombrovskisa. Tema je naravno uvođenje eura. To je kao općenito govoreći nešto što ćemo raščlaniti, ali za početak da vas pitam, jeste se vi saživjeli s eurima? Mislim, inače, s obzirom na to da ste u Briselu, u Europskom parlamentu, u Strasburu, radite s eurima, a sad kad ih imate i kad ste doma, kako ide? A treba će vjerojatno za sve nas još neko vrijeme da prestanemo preračunavati u kune, ali kolege koji su tu konverziju imali prije iz Slovenije, ali i drugih država članica, kažu da je to normalno, da je to uobičajeno i vjerujem da za sve nas će ovo biti pozitivno, jer jednostavno ulazimo u ovu novu godinu osnaženi sa jednim zaokruživanjem cijelog tog našeg i simboličkog, ali i konkretnog povratka Europi, koji nam pruža priliku da sada na tim temeljima gradimo dalje. To je ono što moramo shvatiti. Dakle, ovo jesu bili naši strateški nacionalni ciljevi koje smo sada ostvarili. Kada pogledamo zadnjih 30 godina, stvarno možemo biti ponosni na ono što smo napravili, ali sada na tome gradimo dalje i razvijamo, osnažujemo Hrvatsku, a ovo su nekakvi poticaji koji će nam itekako u tome pomoći. I euro, ali dakako i članstvo u Schengenu. Kad ste spomenuli svoje kolege s kojima ste razgovarali o euru, oni su svi prije, pa i potpredsjednik Europske komisije, govorili o tome da neće doći do bitnijeg rasta cijena, s obzirom na to da je to pokazano empirijski u ostalim državama članicama eurozone kad su pristupali. Kod nas se, čini se, dogodilo nešto drugo. Zašto je došlo kod nas do poskupljenja svega i svačega? Mislim, mi sa to temeljimo na ovim podacima Državnog inspektorata, nešto na narodnoj predaji, ali imamo fakte da od, ne znam, 1145 nadzora utvrđeno je u 30% nadzora neopravdano dizanje cijena, barem ono što država tumači da jest neopravdano dizanje cijena. Znate i sami da je u velikom dijelu drugih država koje su prije usvojile euro kao službenu valutu u prvim tjednima također došlo do toga, da je došlo do jednog također dojma o poskupljenju, ali činjenica je da su neki odlučili iskoristiti ovu priliku i uz ona tradicionalna i nekako očekivana zaokruživanja napravila i veća poskupljenja, što nije ono, što nije korektno u krajnju ruku, ali isto tako je jasno da vlada ima još uvijek mehanizme na raspolaganju, da Državni inspektorat još uvijek radi svoj posao i da u konačnici će trebati neko vrijeme da se i tržištem regulira to i da svi oni koji su neopravdano podizali cijene za to na neki način i tržišno budu kažnjeni. Mislim da će to uspjeti. Poduzetnici s druge strane kažu da je ovo slobodno tržište i da svak može formirati cijenu kako želi. I s druge strane da su te kazne zapravo pucanju prazno, s obzirom na to da tko može dokazati da je nešto neopravdano poskupilo. Ja u prvu ruku govorim o jednom tržišnom kažnjavanju, u činjenici da logika tržišta nalaže da ukoliko su neki se odlučili za takve poteze, a neki drugi nisu, da će kroz protek određenog vremena građani i potrošači koristiti one usluge, kupovati u onim uslugama koje nisu pristupile takvom povećanju cijena. To je ono što se dogodilo i u drugim državama. Jasno je i očekivalo se da će u ovim prvim tjednima biti takvih poskupljenja. Međutim, ono što je puno bitnije od toga je da kao cijelo gospodarstvo iz ovoga izađemo osnaženiji, da budemo konkurentniji i to je nešto za što će svakako trebati vremena, ali u ovim prvim tjednima, prvim mjesecima nužno je također da uz te tržišne mehanizme i vlada učini sve što je u mogućnosti da se takva neopravdana povišenja cijene izbjegnu i da se spriječe i kazne sve one nepoštene trgovačke prakse. Je li tu napravljeno sve što je trebalo? Mislim, mi sad govorimo o nekim bijelim listama, prije se spominjali te crne liste, bila su iskustva zemalja koje su pratile sve godinu i više dana prije, mi nismo. Vlada kaže radili smo u dobroj vjeri i onda je došao prvi i probudili smo se svi
Pa po meni je logično i u nekakvom kontekstu korektne suradnje svih gospodarskih partnera, dakle i sindikata, ali u ovom konkretnom slučaju poslodavaca i još konkretnije trgovačkih lanaca, ne bi bilo korektno da se primijenilo su se nekakve mjere koje bi prevenirale na način da bi bile sankcionirajuće prema određenim entitetima prije nego što bi se uopće nešto pogrešno i dogodilo. Zbog toga nije bilo moguće unaprijed tako generalno kazniti trgovačke lance za nešto što se nije dogodilo. Međutim, mislim da u svim onim slučajevima gdje se dogodilo neopravdano povećanje cijena, uz te tržišne mehanizme u onim najgorim slučajevima prema postojećim propisima, prije svega prema propisima koji reguliraju nepoštene trgovačke prakse, također i vlada, državni inspektorat imaju svoje mehanizme koji su još uvijek u tijeku. Nemojmo zaboraviti da smo u eurozoni poprilično kratko, relativno kratko, dakle niti jedan puni mjesec i da je to nešto što će trajati i što će se regulirati, ali jasno je da se moraju iskoristiti svi mehanizmi koji su na raspolaganju da se spriječi ono najgore. Hoće li tu na kraju biti više onda koristi nego štete? Kažem to zbog toga jer potpora je bila euro jasna u uvođenju naše javnosti i prije proteklih godinu dana i još ranije tu nije bilo dvojbe. Sad izlaze ankete koje kažu da su ljudi loše primili ovo sve što se događa i dvoje sad u to hoće li se to na kraju isplatiti. Mislim da ne bi smjeli imati nikakve dileme oko toga. Jasno su iskustva drugih država članica koje su uvele euro. Jasno je da takav jedan psihološki aspekt također postoji u prvim tjednima, međutim ono što će euro učiniti, što čini već sada, što je učinio i kroz proteklu godinu, je da smanji ne samo troškove konverzije, nego jednostavno da smanji gospodarski financijski rizik u kojem se nalazi Hrvatska kao država, u kojem se nalaze poduzeća, pogotovo izvoznici u kojem se nalaze hrvatski građani i svi oni koji imaju kredite koji su bili prije izraženi u euru. Zbog toga, oko toga jednostavno cijela ekonomska struka nema nikakve dileme. I ukoliko prihvatimo činjenicu da niti kada smo uvodili kunu 90-ih godina u puno težim, puno dramatičnim ratnim okolnostima, nismo ju uvodili kao svrhu samu po sebi, jednako kao što danas nismo uveli euro samo zbog toga da bismo dijelili valutu sa Njemačkom, Francuskom, Italijom, nego smo ju uveli zbog toga što je ekonomska struka oko toga neupitna, jasna, nedvojbena, a to je da euro koristi Hrvatskoj, da će euro koristiti hrvatskim poduzetnicima, da će euro koristiti svim hrvatskim građanima i očekujem da će to biti jasno već na kraju ove godine. Dobro, vidjet ćemo što o tome kaže potpredsjednik Europske komisije. Rekao sam što je on bio uoči uvođenja eura rekao o inflaciji zbog samog uvođenja eura. Također u prosincu tematizirao i ovo pitanje pomoći koje vlade daju u energetskoj krizi, pa je definirao da većina članica do 70% toga pogrešno usmjerila. Kaže, te subvencije su zapravo nešto što nije bilo dobro ciljano, da to postoji problem s tim kako naciljati one kojima stvarno to treba. Da, s druge strane, to onemogućava štednju energije jer ljudi dobivaju novac za svoje račune pa onda ne štede. I drugo, treće, da u kontradikciji na neki način onda monetarna i fiskalna politika, dakle Europska središnja banka koja diže kamate zbog inflacije, a ove vlasti država članica fiskalnom politikom onda tu rade nešto suprotno. Nisam to doživio kao kritiku, upravo suprotno. Mislim da je činjenica, i tako i ja sam doživio i takav stav Europske komisije, da je nužno napraviti nekakav balans između jasnih tržišnih mjera, tržišnih zakonitosti, ali sa druge strane nitko ne dvoji, pogotovo je to očito možda u kontekstu država kao Hrvatska koja je još zabrinutija i koja ima objektivne razloge za vjerovati da bi to teže pogodilo jedan dio našeg stanovništva. Zbog toga je tu vlada reagirala, dakle, i socijalno odgovorno. Ne vidim da je to problematično, upravo suprotno. Zbog takvih mjera danas hrvatski građani, ali i hrvatski poduzetnici plaćaju cijenu i električne energije među najjeftinijima u cijeloj Europskoj uniji. To je itekako važno i zbog tog socijalnog aspekta,
efekta, ali i više od toga. To je važno zbog toga da hrvatsko gospodarstvo ne upadne u recesiju, da se gospodarske aktivnosti uspiju dobro odvijati i dalje. Jasno je da je teško uspoređivati i da je nemoguće vidjeti kako bi bilo bez tih mjera, međutim u nekakvom širem kontekstu jasno je da ne bi bilo ovako kako je danas, da bi bila situacija puno teža i u tom smislu da bi oni koji su najizloženiji bilo kakvom porastu cijene električne energije, ostale energije u takozvanom energetskom siromaštvu, bili puno još izloženiji, još puno pogođeniji i da bi to itekako dovelo do ozbiljnih problema i za njih i za jednu gospodarsku društvenu koheziju, za gospodarsku aktivnost. To je ono što je vlada ovim htjela izbjeći, ne samo hrvatska vlada, ali hrvatska vlada još izdašnije nego neke druge europske zemlje. To je ono što je pozitivno i zbog toga u ovu godinu možemo ući osnaženi. Osnaženi u tom kontekstu da se nije dogodilo ono čega su se mnogi pribojavali, čime su se na neki način mnogi iz oporbe licitirali, neću reći priželjkivali da se to dogodi, ali kada vidite neke od tih kritika, kada vidite kritike na zdravorazumske mjere koje su išle za tim da zaštite hrvatsko stanovništvo, onda je jednostavno se dovodi u pitanje koji su tu pravi motivi i zbog čega je teško toliko ponekad pojedinim oporbenim zastupnicima podržati one mjere koje toliko očito idu na korist hrvatskim građanima. Čućemo na preskonferenciji gospodina Dobrovskisa da nam kaže zapravo što onda misli o toj svojoj izjavi, da nam ju pojasni. Sve te subvencije događaju se zbog naravno energetske krize izazvane agresijom Rusije na Ukrajinu. To će se odraziti i na europski proračun. Vi ste u Europskom parlamentu, odboru za proračun. Mislite li vi kao i potpredsjednica Europske komisije Dubravka Šuica na predstavljanju u Saboru ovogodišnjeg rada komisije je rekla da misli da će treba doći do revizije proračuna zbog ove pomoći koja se daje Ukrajini? Apsolutno. Vjerojatno dobro znate da je takva inicijativa i krenula iz Europskog parlamenta, ali ne zbog nekakvih institucionalnih prepiranja između tri institucije, nego zbog činjenice da u ovim potpuno promijenjenim okolnostima u eri jednih dubokih, nevjerojatnih promjena na toliko različitim područjima, Europska unija jednostavno sa sadašnjim financijskim okvirom nema kapaciteta za suočavanje sa svim krizama koje su nas pogodile. Jasno, to se prije svega odnosi na sve one posljedice ruske agresije na Ukrajinu. I u kontekstu zbrinjavanja pojačanih izbjeglica koje su u milijunskim brojevima napustile Ukrajinu i sada se nalaze na teritoriju Europske unije, u kontekstu jedne probuđene svijesti o tome da je potrebno ulagati još više u obranu, u sigurnost, da to nisu nekakve teme koje su luksuz, koje su samo za neke, nego su to teme koje će biti ključne i za ovo razdoblje, za godine koje su pred nama, jer se moramo moći pouzdati u svoju vlastitu sigurnost i ako želimo da Europa ostane najsigurnije, najbolje mjesto za život na cijelome svijetu, onda je jasno da će biti potrebna veća ulaganja u sigurnost, veća ulaganja u obranu i zbog toga je nužno, kao što se slaže sada i Europska komisija, uložiti još više za europski proračun, za sve te uspješne programe, za hvatanje koraka sa drugim globalnim akterima i za to da zaštitimo europske građane. I zbog toga se nadam da će do kraja ovog višegodišnjeg, sedmogodišnjeg razdoblja doći do revizije, da će doći i među državama članicama, pogotovo onima koje su najveći neto kontributori, do još veće probuđene svijesti o tome da su nužna takva ulaganja, prije svega u sigurnost i obranu. Znači, tu će biti jedinstva članica oko tih odluka, kao što jedinstva ima i oko sankcija sad u ovim svim krugovima. Biće teško, takvi pregovori još nisu formalno počeli. Europski parlament je počeo sa jednom političkom inicijativom, Europska komisija kao netko koji ima objektivnu, neutralnu ulogu prepoznaje da itekako postoji potreba i u području sigurnosti, ali i u području ulaganja u nove tehnologije, digitalizaciju, inovacije, u činjenici da Europa iz ovog novog miješanja podjele karta neće moći izaći
kao pobjednik ukoliko ne nastavi sa dodatnim ulaganjima i u ta područja ukoliko ne uhvati korak sa drugim globalnim akterima i ukoliko ne bude u stanju osigurati dvije stvari. To sam naglasio prošloga tjedna i u govoru na plenarnoj sjednici povodom predstavljanja švedskih prioriteta predsjedavanja, da uloži i u sigurnost, ali isto tako u konkurentnost, u jedne zdravorazumske normalne politike na kojima se Europa i uzdigla, na kojima se uzdigla i Švedska, ali koje danas jednostavno ne može pratiti zbog toga što nema dovoljno kapaciteta, nema dovoljno resursa u europskom proračunu, a to će biti nužno. Dakle, i sigurnost, ali isto tako i gospodarska, tehnološka konkurentnost bez koje dugoročno nove generacije neće moći živjeti u Europi kakvu ju mi danas znamo, a to je Europa koja je, spomenuli smo sada malo prije i u kontekstu Hrvatske, koja je i socijalno osjetljiva, koja je bazirana na socijalno-tržišnom gospodarstvu, ali koja itekako mora prepoznati silnice svijeta, silnice nove ere koja se stvara i koja je, činjenica je, ponekad vrlo okrutna u vrijeme u kojem svijet neće čekati niti Europu, niti Hrvatsku, niti će nam išto pokloniti, nego ćemo se za sve to morati izboriti sami, svojim znanjem, svojim trudom i to je nešto što itekako moramo voditi računa i u Europi, ali isto tako i u Hrvatskoj. Kad ste već spomenuli prošlo tjedno plenarnu sjednicu, onda je usvojena i rezolucija o Zapadnom Balkanu, govorilo se u njoj o Bosni i Hercegovini, o strahovima zbog izmjena zakona koje je nametnuo Christian Schmidt, ali i poslana poruka Srbiji što se tiče sankcija. Fokus te rezolucije bio je zapravo jedan godišnji pregled zajedničke vanjske i sigurnosne politike. U tom kontekstu jasno je da jugoistok Europe predstavlja ono krucijalno mjesto u cijeloj Europi koje je strateški važno ne samo za okruženje jugoistoka Europe nego za cijelu Europsku uniju i zbog toga su ponovno apostrofirane i Bosna i Hercegovina i Srbija. Što se tiče Bosne i Hercegovine, mislim da uz ovaj naš hrvatski ulazak u Schengen, u eurozonu, prije samo nekoliko mjeseci ovakav rasplet stvari, rasplet bosansko-hercegovačkih općih izbora održanih u listopadu, činjenica da smo sada pred formiranjem vlade, da parlament odobri vijeće ministara kojem će na čelu biti Borjana Krišto kao predstavnica hrvatskog naroda je bio scenarij koji je malo kome bio realan, se činio, ali danas se to pretvara u realnost također sa jednom mudrom, inteligentnom politikom bez nekakvih previše povišavanja tonova, bez obzira što i to nekada može biti jedan od načina borbe, ali na jedan inteligentni način sa tihom diplomacijom došli smo do odluke Christiana Schmidta koju ste spomenuli, koja je napravila puno za hrvatski narod, jasno ne sve, ne dovoljno, jasno je da je to u konačnici bio i jedan kompromis među različitim dijelovima. Ali ta odluka se u toj rezoluciji kritizira i na neki način onda i Hrvatska, jel, koja to prihvatila. Znači, nije nikakva tajna da postoji jedan dio Europskog parlamenta, da postoje zastupnici prije svega sa lijeve strane europskog spektra koje su propitivale tu odluku, koje su napadale tu odluku, koje su napadale i Hrvatsku, koje su napadale često i Europsku uniju, koje su prije svega kritizirale i visokog predstavnika Schmidta, ali činjenica je također da je ta odluka pozdravljena u širem smislu, da je ta odluka nešto što je zadržalo multinacionalni karakter Bosne i Hercegovine kao države, da je spriječila da se dogodi ono što se nažalost događa na razini predsjedništva, da brojčano nadmoćni narod Hrvatima izabere predstavnika i u Domu naroda i da nas potpuno eliminira iz političkog života Bosne i Hercegovine. Zahvaljujući toj odluci to se nije dogodilo. Nemamo nikakvih dilema, nemamo nikakvih iluzija da će time prestati borba za prava Hrvata i položaj Hrvata u Bosni i Hercegovini. Upravo suprotno, mislim da se sada moramo još snažnije angažirati sa stvaranjem jakih veza sa Bosnom i Hercegovinom, sa federacijom. O tome ćemo jasno govoriti u Europskom parlamentu, ali nećemo dopustiti nikome, pa ni tim zastupnicima sa lijeve strane spektra,
da prozivaju Hrvatsku, da prozivaju visokog predstavnika za nešto, za odluku koja je u konačnici vratila stabilnost, koja vraća funkcionalnost u Bosnu i Hercegovini, koja je dovela i do toga da i Europsko vijeće u konačnici prihvati i status kandidata Bosne i Hercegovine za članicu Europske unije. Na kraju kratko, onda iz te poruke iz rezolucije, iščitavate li da je završilo ovo vrijeme čekanja da se Srbija odluči staviti sankcije, isto uvesti sankcije Rusiji, i vidite li tamo neke znakove prema posljednjim potezima pa i približavanju Hrvatskoj da se ide u nekom smjeru? Za početak ne bih preuveličavao značaj rezolucije niti na Bosnu i Hercegovinu niti na Srbiju. Dakle, to nije rezolucija koja se fokusira samo na jugoistok Europe niti na bilo koju od ove dvije države, nego je to jedan godišnji pregled zajedničke vanjske i sigurnosne politike. Što se tiče Srbije, jasno je da nama iz hrvatske perspektive su tu ključna otvorena pitanja, bilateralna pitanja koja imamo sa Srbijom, koja moramo rješavati, koja su teška, shvaćam to, pogotovo za Srbiju, ali su to pitanja bez kojih će teško moći biti napretka i u našim odnosima, ali budući da se velik dio tih pitanja izravno tiče i srpskog pristupanja Europskoj uniji i predpristupnih pregovora, jasno je da su to pitanja na koje će se morati odgovarati i službenog Beograda, a u ovoj rezoluciji konkretno istaknut taj problem o kojem smo često i razgovarali prije, a to je da je Srbija unutar Europe uz Bjelorusiju vjerojatno najbliži suradnik, najbliži saveznik Putinovog režima. To je nešto što nije dobro, to je svakako nešto što zabrinjava kada vidimo da sa druge strane Dunava prevladava i dominira takva politika. To je nešto na što ćemo upozoravati i u Strasburu i u Briselu, a također je jasno da paralelno moraju teći razgovori i da moramo pokušati probuditi dijalog kako bismo riješili ona otvorena pitanja koja imamo. Hvala, gospodine Ressler. Hvala puno vama na pozivu.